Članovi dječjih crkvenih zborova s područja Požeške biskupije bili su na svom godišnjem susretu u Požegi. Zbog slavlja 3. euharistijskog kongresa o 20. obljetnici Požeške biskupije, tradicionalni susret zborova u subotu prije svetkovine katedralne zaštitnice Svete Terezije odgođen je za mjesec studeni. Tako su na ovom susretu sudjelovali zborovi iz Župa Kaptol, Župe Svetog Josipa, Svetog Leopolda Mandića, Župe Svetog Nikola Biskupa, Blažene Djevice Marije, Svetog Mihaela Arkanđela, Župe Svete Terezije Avilske, Marije Kraljice i Svetoga Jurija. Program susreta započeo je u katedrali molitvom Svetoj Tereziji, a nakon toga mali su se pjevači uputili u obližnju dvoranu Svete Terezije gdje su se zborovi pjesmom i igrom predstavili jedni drugima. Slijedila je sveta misa u crkvi Svetoga Lovre koju je predslavio biskup Antun Škvorčević. Hvala vam za tu ljepotu koju iznosite u svojim župama kroz svoje pjevanje, kroz svoju blažotvornost, kroz svoje svjedočenje da volite Isusa Krista baš tim putem pjevanja. Neka gospodin Isus koji vas voli neizmjerno, neka on uđe što dublje u vaša mladenačka bića i osposobi vas da budete veliki ljudi koji ljubavi, koja voli, živite otvorenosti, živite jedni za druge. To je ta ljepota Martinova, Isusova, Lovrina i tolikih drugih koji su iskusili baš kroz drugovanje i kroz moć koju je Isus Krist dao. Neka vas Bog blagoslovi na tom putu, pa pjevali ovdje na zemlji još dugo, kao djeca, pa onda kao odrasli, a onda pjevali u cijeloj vječnosti. S Bogom, u ovoj punini ljepoti života koju nam Isu Hristu omogućio. Bio je to poseban doživljaj radosti koju su očitovala djeca svojim pjevanjem pod ravnanjem Marija Večerića, katedralnog zborovođe i orguljaša. Biskup im je zahvalio za služenje koje pjevanjem vrše u svojim župama, kao i njihovim župnicima i voditeljima zborova. Biskup je pozvao članove dječjih crkvenih zborova da i oni, poput svetoga Pavla, budu ispunjeni blizinom Isusa Krista, u kojem je progovorila ljubav, pobjednica nad smrću, a koja se obnavlja u svakoj svetoj misi. Na kraju, biskup je poveljom priznanja iskazao svakom zboru zahvalnost za sudjelovanje na susretu u Požegi. Pozvao ih je da se sljedeće godine okupe na hodočašću u redovito vrijeme, u subotu prije svetkovine Svete Terezije Avilske, zaštitnice Požeške katedrale.